Druga epizoda Ivana Brlić-Mažuranić. Ivana Brlić-Mažuranić, rođena 18. travnja 1874. godine u Ogulinu, jedna je od najznačajnijih svjetskih spisateljica za djecu. Najpoznatiji je stanovnik grada Slavonskog Broda i na njega je ostavila nemjerljiv utjecaj. Potječe iz poznate obitelji. Njezin otac, Fran Mažuranić, bio je istaknuti državni odvjetnik, dožupan i potpredsjednik Banskog stola. Djed, Ivan Mažuranić, bio je hrvatski ban, pisac i pjesnik, a baka Aleksandra bila je sestra pisca Dimitrija Demetra. S 4 godine seli se iz Ogulina u Karlovac. Nakon Karlovca živjela je u Jastrebarskom i Zagrebu. Školovala se kod kuće, gdje je stekla izvrsnu naobrazbu, posebno iz stranih jezika. Govorila je 5 stranih jezika, a najdraži je bio francuski, na kojem piše i prva djela. Sa 18 godina udaje se za odvjetnika doktora Vatroslava Brlića i s njim odlazi živjeti u Brod na Savi, današnji Slavonski Brod, gdje provodi najveći dio svoga života posvećenog obitelji, obrazovanju i književnom radu. Ivana Brlić-Mažuranić pisati počinje vrlo rano, ali su joj prva djela objavljena tek početkom 20. stoljeća. 1902. godine u vlastitoj nakladi izdaje zbirku pripovjedaka i pjesama za djecu, Valjani i nevaljani. Nakon ove zbirke piše kratke priče i članke za djecu koje su izlazile u novinama i časopisima. Pravu pozornost književne publike na sebe skreće 1913. godine kada izdaje roman za djecu Čudnovate zgode Šegrta Hlapića. Krunskim dijelom kritičari joj smatraju zbirku pripovjedaka Priče iz davnine iz 1916. godine. Ovo djelo posebno je po tome što sadrži mitološke mudrosti običnog svijeta, inspirirane slavenskom mitologijom. Ova knjiga kroz bajku ponovno vraća u život izgubljeni svijet predkršćanskih vjerovanja Hrvata. 1924. u Engleskoj izlazi prijevod pod imenom Croatian Tales of Long Ago, o kojem se piše u brojnim engleskim časopisima i revijama, pa ju tako Daily Dispatch naziva hrvatskim Andersenom, a Church Times kaže da priče izražavaju etički geni Hrvata koji će očarati ne samo djecu, nego i starijima pružiti pogled u dušu jednog malo poznatog naroda. Zbog svog nevjerojatnog talenta, 4 je puta predložena za Nobelovu nagradu. 1931., 1935., 1937. i 1938. godine. Predložili su je redom dr. Gavro Gabriel Manojlović, Albert Bazala i 2 puta Jugoslavenska akademija znanosti i umjetnosti, koja ju je 1937. primila za svog dopisnog člana, čime je Ivana postala prva žena kojoj je dodijeljena ta čast. Školska knjiga ustanovila je književnu nagradu Ivana Brlić-Mažuranić 1971. godine radi promicanja književnog stvaralaštva za djecu i mladež do 14 godina. Ivana Brlić-Mažuranić svojom izvornošću i svježinom ravnopravno stoji rame uz rame s velikanima dječje književnosti. Djela su joj prevedena na sve važnije svjetske jezike. Tijekom života patila je od depresije, te je posljednje trenutke svoga života provela u Zagrebu, u bolnici na Srebrnjaku, gdje je 21. rujna 1938. godine počinila samoubojstvo. Pokopana je na zagrebačkom Mirogoju u obiteljskoj grobnici. Značaj
koji je imala na grad Slavonski Brod vidljiv je na svakom koraku. Njoj se u čast svake godine organizira u svijetu bajki Ivane Brlić Mažuranić manifestacija koja traje tjedan dana i privlači brojne posjetitelje. Glavni gradski trg nosi njezino ime. Po njoj se zove najveća kazališno-koncertna dvorana u gradu. U samom središtu trga nalazi se njezin kip. Po njoj je nazvana osnovna škola ispred koje se nalazi njezina bista, a u šetnji gradom mogu se susresti i kipovi njezinih likova.